La palabra la señora Borzan. U zadnja dva desetljeća, od kada je na snazi dosadašnja direktiva, napravljeni su krupni koraci naprijed u rasponu od plombi, zubnih plombi do pacemakera. Stoga vrijeme je i da legislativa napravi korak naprijed. Najviše koristi od napretka naravno imali su pacijenti. Zato inovacije moraju se stalno poticati, ali svakako nikako ne utječući na sigurnost pacijenata, odnosno potičući da pacijenti dobiju siguran i kvalitetan proizvod. Europa smatram da ima najbolje liječnike na svijetu, no izuzetno je važno da kada pacijent povjerava svoje zdravlje i svoj život liječniku, da zna da će dobiti siguran i kvalitetan proizvod, a također liječnik mora znati da raspolaže sa takvom opremom. Zato nam je potrebna nužna nova regulativa koja će pronaći ravnotežu između potrebe za što bržim puštanjem na tržište novih i potencijalno spasonosnih uređaja sa Kolega, su tiempo tiene. Tiene la palabra la señora Prendergast. Chairman, thank you very much. Like other speakers, I've listened to the entire debate here in the chamber this morning, and what I would say is that